aktualno na 97,5. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Na početku još jedne emisije koju posvećujemo mladima, u kojoj govorimo o njihovim problemima, ali i njihovom životu. Tako je i danas. Naime, predstavnici udruge Pragma posjetili su županjske osnovne škole, gdje su otvorili brojna pitanja sa djecom i njihovim učiteljima. Let's
Poštovani slušatelji, drago mi je što u našoj današnjoj emisiji mogu pozdraviti moje i vaše goste iz udruge Pragma iz Zagreba. S nama je predsjednik, gospodin Nedjeljko Marković. Dobar dan. Dobar dan i lijep pozdrav svim slušateljima. Gospodine Markoviću, u današnje vrijeme nigdje bez psihologa, pa ste zato vi poveli dvije psihologinje, a to je gospođica Marija Granić i gospođica Mirjana Soljačić, također iz Pragme, psihologinje. Dobar dan svim slušateljima, pozdrav. Za početak ćemo malo predstaviti udrugu. Pragma, evo, djeluje već 16 godina. Nedavno smo imali veliko jedno slavlje, htjeli smo rezimirati zapravo s čim se bavimo ovih 16 godina i vidjeli smo da su nam u fokusu djeca i mladi, obitelji i stručnjaci. Dakle, stručnjaci zbog kojih smo i danas u Županji, to su naši nastavnici, nastavnici iz osnovnih i srednjih škola, socijalni radnici, zaposlenici zdravstvenih ustanova, svi oni koji se u svome radu bave djecom, mladima, obiteljima, koji rade sa određenim ranjivim skupinama, oni koji imaju određene probleme sa mentalnim zdravljem ili jednostavno onima koji žele živjeti bolje, kvalitetnije i biti zadovoljni u svome životu. Zato smo često i u Županji, volimo raditi sa stručnjacima koji vole mlade, volimo pomagati obiteljima, želimo, evo, svojim nekakvim znanjem iz područja psihologije, socijalnog rada, socijalne pedagogije pomoći našim roditeljima da nauče neke odgojne metode koje su možda danas primjenjive već u njihovim životima. Marija, obišli ste osnovne škole naše, možemo reći snimili ste situaciju, podružili ste se, saslušali mišljenja. S kojim problemima, uvijek se kreće od problema, se suočavaju i nastavnici i odgajatelji, a i učenici? Pa recimo da je u zadnjih dvije godine od kad smo imali pandemiju i okolnosti u kojima smo jedan određeni period vremena živjeli, došlo do manjka socijalne interakcije, a samim time i manjka tih socioemocionalnih razmjena u društvu, zbog čega jako puno mladih barem izvještavaju da su jako usamljeni, ne fizički nego psihički, da im nedostaje netko, odnosno osoba od povjerenja. Često to traže učiteljima, u autoritetima koji su njima u školama, u drugim institucijama, ali evo, dolaze i u Pragmu i traže pomoć i od nas i u savjetovalištu se dosta i bavimo s takvim temama, posebno evo sad u zadnjih nekoliko mjeseci i dosta izražen problem depresivnih i anksioznih raspoloženja. I samim time jedan veliki plus što mladi prepoznaju probleme i što se više nego prije javljaju i traže pomoć, što u principu i daje neku nadu da možda ne budemo otišli predaleko s tim, možda ćemo se ipak spasiti od nekih ekstrema, a pomoć društvu da prihvati situaciju i okolnosti koje su nas u cijelom svijetu zadesile. Mirjana, tijekom pandemije koronavirusa, i Marija je to spomenula, zapravo smo svi nekako imali dojam da učenicima odgovara online nastava, da je to njima još bolje. Međutim, evo sad zapravo vidimo da i oni sami spoznaju da to nije tako i evo, drago mi je čuti da se javljaju stručnim osobama da... Kako roditelji, imaju li ponekad nekakvu zadršku obratiti se psihologu ili udrugama koje se bave ovom problematikom? Pa evo, mislim, sa pandemijom, koliko god je napravila dobrih, loših stvari u vidu manjke interakcije, toliko se ipak neke stvari su se olakšale i u vidu obrazovanja, malo su neke edukacije dostupnije, pogotovo u kontekstu školovanja, više je nekako usmjereno na samostalno stjecanje nekih znanja i po svojim interesima. Međutim, javljava se dosta popularan naziv zumor, dosta je veliki pritisak bio i učenicima i roditeljima, pogotovo ukoliko nisu imali svjednak pristup internetu i ne znam, različite socijalne okolnosti. Međutim, ne znam, čini mi se da sve više i više dolazi do prepoznavanja potrebe kako njima u vidu roditeljstva, toliko i kod svoje djece. Više se razgovara o mentalnom zdravlju, roditelji su više svjesni poteškoća i izazova s kojima se suočavaju njihova djeca, tako da čini mi se da postoji neki pozitivan pomak u vidu prepoznavanja potreba svoje djece. Sad smo nekako samo u okviru pandemije.
pa i prije pandemije djeca su bila poprilično otuđena, znali smo ono reći, nekad smo se družili uz kavu, a sad se to druži putem društvenih mreža. Koliko su korisne, toliko mogu biti i opasne, gospodine Markoviću. Da, pa uvijek nam se čini da je prije bilo sve bolje, to je, evo, kolegice će još bolje to objasniti iz psihologije, zato što smo mi bili mlađi, mi smo se više družili i sad nam se čini da te promjene koje su danas, da je sve lošije. To ćemo često čuti od naših starijih koji će reći da je uvijek prije bilo bolje, bilo je bolji životni uvjeti, plaće, odnosi među ljudima, a znamo da je i prije bilo i nasilja i problema s mentalnim zdravljem. Prije se manje pričalo o takvim stvarima, prije smo imali manje stručnjaka koji su bili dostupni, nismo imali ovakve radijske ili televizijske emisije, nismo imali toliko možda knjiga koje su nam dostupne. Jednostavno bih rekao da danas imamo više problema jer pričamo puno više o njima, ali imamo možda drugačije razumijevanje tih problema. Naravno, prije 30 godina nismo imali probleme zoomiranja od prevelike količine gledanja u kompjuter ili cjelodnevnog praćenja online nastave, ali smo jednako imali vršnjačko nasilje, nasilje između djece jednake ili slične dobi u školama. I danas i jučer je dakle ono postajalo. Danas, kažem, možda imamo više izvora problema s kojima se roditelji suočavaju, ali problemi su uglavnom isti. Ono što mi želimo svaki puta roditeljima poručiti je da i prije i danas oni imaju podršku u vidu stručne službe škole, u vidu centara socijalne skrbi, obiteljskih centara, udruga, nešto što prije 30 godina nije bilo zamislivo. Danas imamo jednu tu veliku mrežu organizacija i u Županji i u Slavoniji čak imamo, a evo neki od nas su dostupni online, tako da evo i Županje mogu se direktno u Zagreb javiti i to je sigurno jedna velika prednost današnjeg doba. Dakle, ta brzina i dostupnost nekih usluga koje prije nisu bile zamislive. Naravno, i otvaranje ovakvih tema, jer čini mi se da prije roditelj, kad bi mu spomenuo psihologa, da bi se osjetio uvrijeđen, šta će mom djetetu psiholog. Ipak, kroz evo ovakve medijske nastupe i vaše obilaske, i roditeljima ste približili da vi niste neke osobe koje ćete učiniti nešto loše njegovom djetetu ili ga učiniti lošim. To je istina, iako još uvijek je posjet psihologu i traženje psihijatrijske pomoći dosta tabu tema. U nešto većim gradovima možda manje, jer je veća mogućnost te diskrecije i anonimnosti, ali još uvijek postoji jedna razina zadrške i sumnje kakva je točno to pomoć. Puno ljudi koji dolaze zapravo na prvim susretima i traže opravdanje svojeg dolaska, je li oni stvarno trebaju pomoć psihologa ili ne, i onda shvate da nije psihologija nužno samo uklanjanje bolesti ili neke dijagnoze koja je već postavljena, nego to u principu može biti jako dobar alat za samo ostvarenje, za rad na sebi. Znači, ne moramo nužno dolaziti s nekim deficitima, nego možemo baš suprotno tražiti i na neki način kompenzirati one naše nedostatke koji su nam teško prihvatljivi, s kojima se teško nosimo, a nije nužno u pitanju neka dijagnoza. Tako da evo, mislim da i roditelji to prepoznaju i mislim da daju sve više prostora, ali i povjerenja nama koji radimo s njihovom djecom, iako, kažem, ima raznih iskustava, ali više ide u boljem smjeru. Mirjana, vi radite, organizirate predavanja, savjetujete učenicima, koliko oni su pažljivi? Kako privučete njihovu pozornost? Pa evo, stvarno, dosadašnje iskustvo su pokazala da su djeca uistinu otvorena prema novim spoznajama i pogotovo ovakvih nekih, često im dođe, bude im drago kada dođemo mi u škole provoditi radionice, jer je to neki pomak od nekih uobičajenih njihovih nastavnih aktivnosti i nije toliko često, nažalost, još uvijek. Tako da im uvijek bude nešto novo i drugačije, a pritom i nauče korisne stvari. Zaista su sudjelovali, razlike su, naravno, je li peti razred, osmi, je li razredna nastava, srednja škola, različiti su njihovi interesi i potrebe, ali do sada se pokazalo da uistinu žele i da su voljni kako slušati, tako i napraviti neke korake prema naprijed za svoj neki osoban razvoj. Gospodine Markoviću, kakvi su vaši dojmovi sa današnjih predavanja i razgovora i sa učenicima i sa učiteljima u županjskim školama? Evo, do sada ovih proteklih par godina mogu reći
da je vidljiv jako napredak, dakle da su učenici jako otvoreni, da su spremni razgovarati, evo kao što je Mirjana rekla, dakle vidi se taj jedan generacijski očito pomak, da učenici se osjećaju slobodnima komentirati društvene probleme, da su sposobni kritički razmišljati, da su sposobni kritički analizirati što se oko njih događa, u njihovom društvu, u cijeloj našoj Hrvatskoj, da su sposobni razumjeti svoju ulogu u društvu i ono što nam je uvijek drago, da su jako optimistični kada se tiče njihove osobne situacije. I to su pokazala neka istraživanja, dakle na razini cijele Hrvatske, dakle učenici će uvijek reći da vide sebe i svoju budućnost poprilično svjetlom, ne ružičastom, nego svjetlom, jer su realni, jer znaju ako ću uložiti jako puno truda i vremena u svoje obrazovanje i učenje, onda mogu dobiti dobar posao. Ako ću evo vježbati komunikacijske vještine, a to je recimo vještina slušanja, pričanja, onda ću vjerojatno imati bolje odnose sa drugima. Ako ću posvetiti svoje vrijeme prijateljima, obitelji, onda ću imati bolje odnose s njima. Dakle, moram puno toga uložiti da bih dobio nešto natrag. Nešto je materijalno, opipljivo, novčano, a nešto je neopipljivo, nematerijalno, duhovno, dakle emocionalno. I mislim da su tu mladi jako dobri jer mogu razumjeti te nijanse koje nekad, čini mi se, nama odraslima nedostaje. Kada jako brzo tražimo povrat onoga što smo uložili, nekad čini mi se da malo previše razmišljamo u tom poslovnom dijelu, a premalo u ovom odnosnom. Dakle, koliko su važni odnosi, to znaju najbolji fakulteti u svijetu, dakle koji jako puno ulažu ne samo u ono akademsko, kod svojih studenata, u ocjene, u ispite, nego jako puno ulažu u razgovore, druženja, organiziraju izlet. Tako je, oni vole taj praktični dio. Morate mi pokazati kako ste povezali onu teoriju koju ste naučili u školi, na fakultetu, sa realnim životom. Kako ćete riješiti nekakav realni problem. I upravo u takvim društvima su najveće promjene. I mislim da u tom smjeru ide i naše škole, gdje učenici moraju evo naučiti uz onu matematiku koju moraju svladati u školi, da bude primjenjiva matematika, evo da znaju izračunati kamatnu stopu, da sutra kad odu u naše banke, da znaju što znači kamat od 2, 3, 5 ili 7 ili 10%, ne dao Bog. Možda bolje da ne znaju. Možda, ali moraju znati, inače ćemo imati generacije ljudi koji će podizati kredite, koji su izuzetno nepovoljni za njih, koji će loše utjecati na njihove obitelji, koji će možda evo iz neznanja se okrenuti klađenju, kockama, koje je danas jedna velika epidemija u Hrvatskoj, jer su dostupne, jer su evo reklamiraju se javno, jer su dostupne i fizički u našem okruženju, a da naši učenici nisu svjesni svih problema koji postoje. Mi smo imali kladionice prije 30, 40 i više godina, imali smo jedan drugi tip ovisnika o kockanju. Danas imamo problem sa mladima koji mogu kockati online, putem interneta. Pa imamo roditelje koji kažu moje dijete mi je ukralo kreditnu karticu i potrošilo je nekoliko desetaka tisuća kuna na online igre. Nešto, kažem, društvo se mijenja, mijenjaju se ove naše društvene okolnosti i zato je važno da roditelji prate svoju djecu, da prate što se događa u društvu i da sukladno tome i oni mijenjaju svoje ponašanje. Evo, spomenuli ste ovisnosti, potaknuli me na jedno pitanje, koliko zapravo imamo raznih vrsta ovisnosti, u kojoj mjeri su ovisnici spremni priznati, je li ima tu nekakvih pomaka? Pa kao što je prije bilo, tako i danas, ljudi još uvijek su jako, jako ih je teško suočavati s njihovim problemima i ono što nastojimo i na neki način pokušavamo približiti se ljudima, ali dalje moramo stvari nazivati pravim imenom. Ako je nešto ovisnost, moramo osobi koja dolazi i jasno i glasno razjasniti što je ovisnost, je li ona u fazi ovisnosti, koja je faza u pitanju. Recimo da u većini slučajeva ne priznaju ili u većini slučajeva barem na početku su jako skloni opravdavanju naravno svojih ponašanja kao što smo svi mi, ali opet to je neka njihova samoobrana. Nije tako lako sebi samo priznati da puno nekih obrazaca ponašanja od prije zapravo ulazi u rizično ponašanje, u ponašanje koje je štetilo i vama i vašoj okolini, ali ovisnost je definitivno prisutna i ono što još uvijek ne znamo i za što još uvijek čekamo informacije su te nove ovisnosti, moderne ovisnosti u kojima se nalazimo. Jako je
tanka granica između normalnog i patološkog ponašanja i tu treba biti jako oprezan od onih koji negiraju ovisnost i do onih koji zapravo na neki način sve što im ne odgovara ili sve s čim imaju problema nazivaju ovisnostima, možda ipak to nije. Tako da moramo biti u tome pažljivi da ne etiketiramo, a s druge strane opet da budemo svjesni da stvari treba reagirati na vrijeme. Možda je izvjestan strah u malim sredinama od stigmatizacije. I strah, stigmatizacija, ali i pritiska društvenog, obiteljskog. Evo, nas često roditelji pitaju, Marija je spomenula te nove ovisnosti, recimo u Zagrebu imamo jednu dnevnu bolnicu za liječenje o video igrama i o internetu. Dakle, kao jedna, to je ovisnost, da. To je prava ovisnost, imamo posebno unutar klasifikacije bolesti se nalazi, imamo stručnjaka koji se specijaliziraju za liječenje toga, a onda imamo roditelje koji kažu da to ne postoji, oni negiraju. Oni kažu da je to, evo, moje dijete igra svaki dan 5, 6, 7 sati video igrice, provodi vrijeme koje bi trebao u učenju, u druženju s prijateljima, u spavanju, to dijete provodi uz kompjuter i uz video igre. Neki roditelji to opravdavaju i kažu, moje dijete tako uči, on će biti budući gamer, budući nekakav programer. Ali mi znamo da kada dijete loše spava, neraspoloženo je, ima te stalne promjene raspoloženja, kada je agresivno, kada prestane koristiti video igre, kada više ne može kontrolirati koliko igra, kada umjesto da noću spava, ono često zna preskočiti noć, nego igrati cijelu noć i iz cijelonoćne igre ići u školu, onda počne patiti škola i njegov školski, odnosno akademski uspjeh. Dakle, imamo sva obilježja jedne bolesti, kao što je alkoholizam ili kockanje, tako i ovisnost o video igrama, ali sad imamo problem sa roditeljima i sa članovima obitelji tih roditelja koji to ne priznaju. Pa onda često, evo, djeci koja inače imaju problema sa kontrolom, mi kažemo kontrolom impulsa, ne mogu se suzdržati. Kao što znamo da moramo nekada, želimo nešto pojesti slatko, ali imamo problema s kilama, onda mi kažemo, evo, sad neću, suzdržat ću se. Prestaću jesti, neću pojesti cijelu čokoladu, nego dvije kockice. Mi to kada smo odrasli, kada smo naučili tu kontrolu našu, kontrolirati svoje impulse, mi to znamo, ali djeca to još imaju velikih problema. I zato roditelji koji znaju da im djeca imaju problema s time, sa kontrolom, ne smiju kupovati video igre, kompjutere, dopuštati cjelodnevne igre, jer onda to se doista može pretvoriti u pravu bolest i onda svi pate. Kao i kod bilo koje druge bolesti, ne pati samo dijete, nego i cijela obitelj. Ali s druge strane, video igre mogu biti zabavne i mi znamo da jesu zabavne ako se umjereno koriste, ako je to igranje vikendom, ako je to igranje uz prijatelja, ako to nisu nasilne video igre. Evo, nekoliko pravila moraju djeca i roditelji znati da to se to ne bi pretvorilo u bolest. To kod djece izaziva i agresiju, jer djeca vole biti kao junaci svojih igrica. Da, mi smo inače znali držati predavanja o tome kakav ti junak danas želiš biti. To smo držali baš sa učenicima osnovnih škola u Zagrebu, dakle da ti biraš hoćeš li se poistovjetiti sa likovima iz nasilnih video igara, sa negativcima koji su jako primamljivi. Oni voze skupe aute, imaju dobru odjeću, bacaju novce po cestama, imamo nekoliko takvih video igara gdje vi zapravo kupujete, ne znam, prostitutke na cesti, udarate policajce. Dakle, na jedan način vi modelirate to dijete, da je u redu, zato što ste onda u toj igrici jako napredni, jer ste ugledni, jer dobivate nekakve statuse, simbole i slično. Zato je važno, kao što je važno kakve filmove dopuštamo djeci gledati, zato imamo one oznake, je li to za 12+, 15+, 18+, tako bi zapravo roditelji trebali pratiti te video igrice i sve druge zapravo stvari koje su za njihovu djecu i knjige. Evo, mi u Pragmi smo nedavno tiskali publikaciju Od prvog koraka do maratona i svi županjci mogu preuzeti i slušatelji, svi slušatelji Radio Županja, dakle na web stranici udruge Pragma, gdje smo probali od rođenja negdje do 7. godine roditeljima dati preporuke što bi trebali znati, čitati, što bi u toj fazi oni mogli prepoznati kao kritično za njihovo dijete, kako bi oni sami sebe učili. Dakle, u toj dobi mi ne radimo toliko sa djecom, nego sa roditeljima, jer su roditelji najveći uzori, najveći modeli i oni autoritet. Mogu... Tako, i autoritet, i te kasnije škola dolazi vršnjaci u nekako u fokus, a roditelji, evo, da znate, do 7. godine ste vi glavni, ne do 3. godine,
nego do 7. godine, do polaska u školu. Vi ste glavni svijet svojoj djeci, glavni modeli, glavni uzori. Nemojte kriviti društvo za ponašanje svoga djeteta ili okruženje, radio, televiziju ili medije, nego jednostavno možete grešku tražiti u sebi, u svom ponašanju, u svom odnosu prema djetetu i tek onda zapravo možete mijenjati sebe. Govorili smo o video igricama, to me nekako više i toj agresiji, to me nekako više asociralo na dječake. A što kod djevojčica, na čega treba obratiti pozornost? Pa inače, studije su pokazale da su zapravo kod djevojčica prisutne ta verbalna oblici nasilja. To je po ovom razvoju društvenih mreža puno češći oblik, recimo između djevojčica, gdje se zapravo rade te nekakve verbalne razmjene poruka. Pojednostavimo, ruganje jedno. Pa recimo ruganje, vrijeđanje, danas objavljivanje različitih objava na račun nekog drugog, naglašavanje nečih nedostataka, slabosti i tako dalje, u vrlo znači ružnom tonu, negativnom tonu, u cilju da se ta osoba na neki način eliminira ili makne iz društva. I nije to samo prisutno kod djevojčica, ali recimo da su one više usmjerene na to. S druge strane, djevojčice su više sklone promatrati taj neki fizički svijet na društvenim mrežama. To smo danas na neki način i prihvatili, taj ideal ljepote koji je prisutan na društvenim mrežama, gdje djevojčice znaju biti jako oštre s komentarima upućenim drugim i djevojkama i dječacima, ali više se bave s takvim stvarima, dok su dječaci više bazirani na video igre. Kažem, nije to generalno, sada ne bi previše stvarali da je tako rodna razlika, ali sve češće nam se pojavljuju poremećaj u prehrani kod djevojčica i sve veći problem na neki način prihvaćanja same sebe i svojih svih i slabosti, ali i snaga koje netko ima, i evo vidimo da je to dosta čest problem, barem u tom svijetu kod djevojaka. Dotaknuli smo se malo i društvenih mreža. Roditelji često muku muče na čega obratiti pažnju kada je riječ o društvenim mrežama. Da, mislim da bi trebalo kontrolirati vrijeme koje provodimo na društvenim mrežama kao prvo. A dalje, mislim, evo nekako se više javlja u literaturi taj pojam FOMO, strah od propuštanja. Mislim da javlja se sve veća potreba da moramo stalno biti prisutni, pogotovo u toj dobi gdje su djeca i adolescenti još uvijek izloženi jako tom vršnjačkom pritisku i nužno razvijati otpornost prema istom. U tom periodu djeci su u principu njihovi vršnjaci glavni izvor nekog socijalnog odobravanja i socijalne interakcije, tako da važno je osvijestiti neke načine komunikacije, kako razgovarati, kako biti dobar prijatelj, kako u virtualnom svijetu, tako i u realnom svijetu. Nužno je, mislim da tu roditelji imaju jako veliku funkciju s obzirom na to da su oni ti koji u principu daju mogućnost korištenja društvenih mreža i interneta, ali isto tako nužno je raditi sa djecom i razvijanju njihove slike o sebi temeljem svojih vrijednosti, svojih ciljeva, poticati da sami sebi postavljaju ciljeve i motiviraju svoja ponašanja i da stvore sliku o sebi temeljem tih svojih vrijednosti, a ne temeljem slike koju su stvorili na nekom društvenom mediju. Gospodine Markoviću, kad se vidimo ponovno u Županji? Evo, zahvaljujući našim partnerima, Osnovnoj školi Mate Lovraka iz Županje i Centru za socijalnu skrb Županja, vjerujem da ćemo se još češće viđati jer imamo još puno ideja koje bismo voljeli provesti u Županji i zapravo na ovom području Slavonije, jer ima puno tema. Evo, sami ste otvorili nekoliko njih, je li to problem ovisnosti, ili to prevencija ili poticanje nečeg dobrog. Evo, to bismo isto voljeli, evo i Miljana i Marija su isto u tom smjeru probale reći da bavimo se mi ne samo prevencijom onog lošeg, nepoželjnog, ono što je štetno, nego i poticanje onog dobrog. Evo, jedna od njih je dobra slika o sebi, razvoj samopouzdanja. Evo, ako ćemo mi njegovati tu dobru sliku djeci o njima samima, onda neće oni ovisiti o mišljenju vršnjaka, odnosno neće ono biti presudno. Nećemo zato imati curice koje izbjegavaju od 6-7 godina jesti, zato što im je netko rekao da su debeli. Nego će oni paziti zajedno s roditeljima što jedu, kakvu hranu jedu, hoće li imati zdravstvenih problema. Dakle, donijet će jednu kvalitetnu odluku cijela obitelj, da će živjeti zdravije, ne zato što će im se netko rugati, ismijavati ili ih ponižavati, bilo u stvarnom svijetu ili na društvenim mrežama, nego samo zato što brinu jedni o drugima. Imamo evo, puno tema koje bismo voljeli u Županji to, otvoriti. Mi smo samo neke teme otvorili, vi ćete biti i dalje i naši suradnici i gosti. Hvala vam puno što ste odvojili vremena za naše slušatelje. O,
platinum and gold eyes. Dancing, catch your eye, you'd be mesmerized, oh. Find the corner there, your hands in my hair. Finally, we're here, so why? Saying you got a flight, need an early night, no. Don't go yet. A vama, poštovani slušatelji, hvala na pozornosti. Tonsku i glazbenu realizaciju potpisuje Zlatko Župarić-Anišić. Emisiju uredila i vodila Sanja Pavelić. Program je sufinanciran sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Aktualno na 97,5.